S nama je kolegica Katarina Luketić, gospodin Igor Despot i Nino Raspudić. Za početak, ajmo ovako otprilike da pokušamo, ako ikako možemo, se složiti oko notorne stvari ili se razići, a to je ovaj što definira pojam Balkana. Evo sa vama možemo, gospođo Luketić, što je po vama Balkan? Ovdje smo u ovom filmu vidjeli temu o Balkanu, balkanskim ratovima. Možete ukratko reći, bavili ste se time, po vama, što definira pojam Balkana, je li to samo geografski pojam ili on zahvaća nešto šire? Dobro večer svima. Vi ste mislili da ste postavili jedno lagano pitanje, jako teško pitanje o kojem bi sad mogli pričati jedno dva sata. Definicija geografska Balkana je naravno jako problematična, jako puno sporova postoji oko toga, najviše oko nje, oko te zapadne, odnosno sjeverne granice Balkana, pri čemu naravno postoji oni koji vjeruju da Balkan uopće ne postoji kao poluotok, da Balkan zapravo nije poluotok. Kad pitate sad od svih tih različitih povijesnih definicija, ono što Balkan jest, po meni Balkan je jedan zajednički prostor zajedničkog povijesnog iskustva koje nije uvijek naravno idealno, ali jednostavno je to prostor različitih nacija, različitih etničkih grupa, različitih manjina koje su tijekom povijesti bile upućene jedne na drugu. Marija Todorova, jedna od najuglednijih teoretičarki zapravo Balkana, govori da je ono što određuje Balkan u dobrom dijelu upravo iskustvo Osmanlijskog carstva i Bizantskog carstva, dakle da su ta dva povijesna iskustva važna za ono što mi danas identitetski smatramo Balkanom. U tom smislu doista i Hrvatska jest prostor koji je obilježen balkanskim identitetom, jednako kao i drugim mediteranskim, srednjeevropskim i drugim identitetima, iako je u slučaju Hrvatske upravo pitanje Balkana najteže pitanje, pitanje koje izaziva jednu nacionalnu neurozu. Gospodine Raspudiću, za vas slično pitanje, koliko je Hrvatska, sad malo da ga preciziramo, obilježena Balkanom i balkanskim identitetom? Meni je drago da je spomenuta Marija Todorova i izostanak taj se osjeti u ovom filmu. Nije mi jasno je li nije željela razgovarati ili je nisu kontaktirali. Njena knjiga Imaginarni Balkan je temeljno djelo za razumijevanje cijele ove priče. Dosta sam se teorijski bavio ovim stvarima u svom doktoratu orientalizmom i balkanizmom i načinom na koji se sklapa taj narativ i tu mi je Todorova bila vrlo dragocijena. Definitivno da je pojam Balkana vezan za otomansko nasljeđe, u smislu znamo svi gdje počinje Balkan jugoistočno, ali se ne zna gdje završava sjeverozapadno. Pojam nije jednostavan, pojam Balkana treba kao i pojam Orijenta, kao i pojam recimo Morlaka ili Vlaja u našoj prošlosti promatrati kao relacijski pojam. Dakle, da bi postojao pojam Balkana, treba postojati netko drugi koji sebe smatra civiliziranim, uljuđenim, vidjeli smo i tu malo garte gospode, oni malo promatraju to pa se iščuđavaju, jeli kako to te okrutnosti, pa što se oni sad imaju sitnjavati, jeli da nije ljepše da je to jedna veća država nego ne znam 4-5 ili više malih i slično. Dakle, pojam Balkana prije svega treba promatrati kao relacijski pojam gdje je potreban druga ta instanca civiliziranog, evropskog, ovo koji je prošao prosvjetiteljstvo, koji se onda odnoseći se prema ovom istočnom i projicirajući neke svoje potisnute tamne strane na taj konstrukt Balkana, onda konstituira kao zapadni subjekt. Znam da je priča malo složena. Dakle, Balkan je relacijski pojam, a Hrvatska je definitivno, ako uzmemo da je otomansko nasljeđe temelj Balkana, ta granica da je pomična, jedna važna sastavnica Hrvatske i prošlosti i kulture i identiteta je definitivno uvezana sa Balkanom. Evo, gospodine Despot, i vama ukratko za početak isto pitanje, neće biti isto pitanje za sve, ali ajmo tako otvoriti ovaj razgovor. Dakle, Balkan, balkanski identitet u kontekstu Hrvatske, naravno, i o Hrvatskoj ovdje govorimo. Mislim, sve je rečeno već ovdje prije. Hrvatska ima više identiteta i jedan od njih je definitivno, odnosno, jest i balkanski, odnosno, dio balkansko nasljeđe dio našeg identiteta. Ono što je ovdje bitno, to je upravo ovaj relacijski odnos, a to je, bar u kontekstu ovog filma, da je Balkan uvijek ono nešto što je istočno od nas. Znači, ako krećemo iz neke,
ajmo reći, austrijske perspektive, onda i Slovenija pripada u Balkan, ako krećemo iz slovenske perspektive, mi smo dio toga. I uvijek je važno to relacijsko, jer se Balkan uglavnom percipira kao nešto negativno u raznim teorijskim dijelovima. Kažu, ispravite me, da ta teza otprilike završava negdje u Srbiji, međutim, oni tamo, identificirajući se s Balkanom, opet onda idu u jednu drugu krajnost, izdvajajući samo one odrednice koje su na neki način uzvišene u odnosu na zapadnu Europu, dakle Balkanci kao neki humaniji ljudi, kao ljudi kao topli i prisni i tako dalje, za razliku od onih na zapadu. Nastavite. Da, mislim, to je, ima zanimljivih dijela gdje su neki ljudi boravili na ovim prostorima i gdje, recimo, određenje jednog, na primjer, Crnogorca u povijesnim dijelima, uvijek gdje on prijateljski nastrojen da razmijenjuje duhan sa strancima, da uvijek su tu prisutne neke neka druženja na koje ti stranci nisu navikli, i to je jedna vrlo česta prezentacija, naravno. Ja bih se malo nadovezao. Postoji jedan fenomen, kao što u jednom trenutku nastaje obrnuti rasizam. Da tamo gdje se nešto osuđivalo kao niže životinskije, iracionalno, neprosvjećeno i tako dalje, u jednom trenutku se počinje na isti stereotipizirajući način obožavati. Dio kulturne scene je to prepoznao, recimo umjetnici kao što je Kusturica ili Goran Bregović su to osjetili, vrlo dobro pakirali i prodavali zapadu taj njihov imaginari, taj stereotip. Jel? I ja sam doživljavao razočarenje, recimo Talijana sad kad su došli, evo, konkretno u moj Mostar, oni gdje je pucnjeva, gdje su one uvijek neke guske lete, jeli, purice kod Kusturice, gdje je ta strast i tako dalje. E sad u svemu tome... To vam je slična stvar, ako ćete i Fellinija doživjeti kao iskonskog predstavnika Italije, vi to dobro znate, ove, neće se događati sve ono što vidite. Naravno, stereotipi uvijek postoje na toj simpatičnoj regionalnoj razini. Problem nastaje kad se stereotipi svjesno politički instrumentaliziraju. Mi svi sudjelujemo u balkaniziranju, kao što imamo reprodukciju orientalizma, svatko ima svog orientalca, tako imamo i reprodukciju balkanizma. Imali smo ovdje, recimo, fenomene, jedno vrijeme jako popularno je bilo među mladima kao otići u Beograd jer je tamo super se živi, super provodi, tako dalje. Beograd je veliki grad koji ima izvrsna kazališta, koji ima dobre neke galerije, dakle grad u kojem možete puno kvalitetnih sadržaja vidjeti i uživati. Međutim, ovdje je postao taj kult, dakle, kao što su Talijani i Francuzi mislili da odmah nakon austrijske i slovenske granice počinje taj prostor pijenja harmonike, jeli tih peratih životinja koje lete, gdje su ljudi tako srdačni, zabavljaju se, ne gledaju na svaki euro i slično. Tako i mi smo malo podlijegali toj priči, ili uzmite recimo kult Sarajeva na jedan pogrešan način koji se tu stvarao, Šega, Šora, Ćevapi i slično. Čime se opet jedna složena stvarnost reducira na jedan plošno stereotipno viđenje. Za vas također pitanje, evo, Nino je sad nešto otvorio vašu temu na tom tragu, dakle, stereotipizacija Balkana kao onog nečeg zlog. A da li to postoji po vama i po vašim istraživanjima, da li se to pojavljuje s određivanjem pojma Balkan, ili je to nešto iskonski, ili je to nešto dulje, što se već pojavljuje i prije samog 19. stoljeća, kada se Balkan prvi put pojavljuje kao nekakav geografski pojam? Pa Balkan se pojavljuje u putopisima u 17. i 16. i 18. stoljeću, ali ova intenzivna stereotipizacija, dakle, prisvajanje određenih značenja ovome prostoru ide negdje od 19. stoljeća dalje, s time da je važno reći da do Prvog svjetskog rata je možda čak dominantna ova struja koja idealizira Balkan, gdje se Balkanci vide kao dobri divljaci Europe, dakle kao narod, kao neka vrsta djetinjstva Europe u kojem onda evropski putnici mogu doživjeti onu vrstu avantura koju ne mogu doživjeti u svojoj domovini. Dakle, to je Balkan Karla Maja u Balkanskim gudurama, Balkan Agate Kristi u kojoj će se događati ubojstvo Orient Expressu, Balkan Drakule. Dakle, Balkan koji se pojavljuje u popularnoj kulturi od Prvog svjetskog rata nadalje je, dakle, dominantna ova negativna tendencija, s time da primjera samoegzotizacije Balkana, idealizacije Balkana također ima i kasnije ovih koji je
Nino spomenuo i Igor, dakle i Kusturicu, ali vidjeli smo, postoji cijeli jedan niz autora koji 90. godina dolaze na Balkan i onda idealiziraju primjerice srpsko društvo, upravo ga vide kao balkansko društvo, primjerice Handke, kao ono koje je opozitno ili suprotno Evropi. Dakle, Balkan je u tom smislu uvijek na neki način ono drugo od Evrope. On nikad ne može postati Evropa u potpunosti i on na neki način služi i toj Evropi da bi se u odnosu na njega mogla konstruirati. Dakle, onda se on vidi ili kao negativno ili kao nešto jako pozitivno. Ovdje ste sad spomenuli ljude koji su na neki način formirali i inozemna stajališta o Balkanu, dakle stajališta te zapadne Europe. Koliko smo mi, spomenuli ste i 90. pa i Handkea, koliko smo mi na neki način robovi situacije koja se upravo tih 90. događala, da zbog, pod navodnike, ako ćemo reći zanimljivosti, zanimljive situacije na ovim prostorima, su ljudi dolazili, poput novinara, poput producenata, i onda nakon 2, 3, 4 ili 5 mjeseci boravka na ovim prostorima postajali stručnjaci za Balkan. I na taj način širili jednu sliku o Balkanu koja je u stvari površna. Evo, može pitanje gospodine za vas, pa gospodine Despot, pa onda može i za Ninu slično pitanje. Dakle, površnost u pristupu Zapada ovim prostorima. Da, površnost je prisutna, to se moglo vidjeti na kraju krajeva, dijelom i u ovom filmu gdje se neke stvari uzimaju zdravo za gotovo, bez nekakve dodatne analize, recimo konkretno povijesnih nekih događaja, povijesnih likova i slično. 90. godine su na zapadu percipirane kao nastavak onih prva dva balkanska rata, odnosno kao treći balkanski rat, uz naravno preskakanje onoga što se ovdje događalo u Prvom svjetskom ratu, pa kao nekakav završetak krive priče koja je završetak nekakvih raspodjela koje nisu ni izvršene dobro. Što možemo reći o toj površnosti? Pa, da li smo i danas svjedoci toga i u kojoj mjeri, evo sad kada smo u Europskoj uniji, jesmo li svjedoci tog površnog pristupa Balkanu i što mislite kako se ta europska uljudba koju smo i ovdje vidjeli dijelom na dijelu odnosi danas prema prostoru Balkana, prema Hrvatskoj krajnjoj liniji? Pa ja mislim da ta stigma tog nekog drugog, nekog površno gledajući divljak, da je ostala. Nevezano uz, znači da se nastavlja do današnjeg dana, nevezano uz ispunjenje svih uvjeta koji su bili postavljeni, mislim da nismo još uvijek prihvaćeni kao ravnopravni član, recimo konkretno kad se radi o nama, a to situacija dalje istočno još. Nino, za vas pitanje, ovdje smo vidjeli tezu u filmu, da jedna teza je bila da je lomljenje Balkana na više malih državica na neki način ide na korist velikih sila. Što vi mislite o tome? Danas smo svjedoci toga da na prostoru Balkana nema više države od 22 milijuna ljudi, nego ima više država. A koliko je taj prostor tako razlomljen na male državice na neki način podatan da ta zapadna Europa, Sjedinjene Države i ostali centri moći na neki način lakše upravljaju ovim prostorom, ili je to i dalje, kako je Miša Gleni ovdje rekao, detonator nekog novog budućeg sukoba, nekog novog raspaljivanja bureta Varda? Moj generalni stav je da bilo koja država koja dugoročno ne može osigurati konsenzus većine svojih stanovnika ili sastavnica koja je složena za svoj opstanak, ne treba postojati. I da Bog da se sutra raspada. Bila to Jugoslavija, Sovjetski savez, Bosna i Hercegovina, Filipini, Hrvatska, Italija ili bilo koje. Meni se čini da je problem nastao, ako mogu tako generalizirati, zato što taj proces balkanizacije u smislu političkog usitnjavanja nije proveden dosljedno i do kraja. Vidjeli smo nakon završetka Prvog svjetskog rata da je presedan napravljen
na primjer Jugoslavije. Očito je tu bilo itekako prekasno da se stvara jedinstvena nacionalna svijest, jer su nacije već formirane bili u 19. stoljeću, srpska, hrvatska i slovenska, prije svega i profilirane, tako da je za tu priču bilo prekasno i to je nužno moralo voditi do konflikta. Po meni nisu nestabilne male nacionalne države, male, što znači mala? Zašto nije skandalozna Danska od 5 milijuna stanovnika, a nekome je skandalozna Hrvatska od 5 milijuna stanovnika? Ja veći problem vidim u umjetnom održavanju od strane velikih sila nestabilnih država. Recimo situacija u Bosni i Hercegovini koja se drži u jednom stanju frustrirajućem za sve poluprotektorate. Ili ovo što imamo na Kosovu, sad se čuju neki glasovi o ujedinjenju Kosova i Albanije sve eksplicitnije. Dakle, hoće li se to načelo samoodređenja primjenjivati do kraja, negdje hoće, negdje neće, očito se jedna noga međunarodne zajednice i prisutnosti to drži cijelo vrijeme, imam dojam da se održava nestabilnost. Mogao bih sa to višestruko argumentirati. Ali vratio bih se samo na jednu stvar o kojoj smo govorili ranije. Ovim ekspertima za istok. Prostori koji su doživjeli orientaliziranje ili balkaniziranje, takav način gledanja stereotipa, nemaju pravo na složenost. Dakle, vi ako sad pišete o, ne znam, njemačko-francuskom sukobu, Prvom svjetskom ratu ili francusko-pruski rat, ranije svejedno, vi ćete analizirati te događaje iz perspektive historiografije, vojne, povijesti, ekonomije, sociologije i sl. Dok se recimo rat između Srba i Hrvata ili Bugara i Srba vrlo lako, kao oni misle, može objasniti uz par stereotipnih premisa, je li divlja balkanska mržnja ili strastveni narod, nacionalnost, ludilo rata i slične stvari. I zanimljivo je da to vidimo kod ljudi, kod jednog čovjeka, evo Enzo Bettiza mi pada na pamet, sjajan talijanski novinar koji je do 18. godine živio u Splitu. I sad u svojoj knjizi Exil, on je vrlo ozbiljan čovjek, upućen, ima jednu pristojnu metodologiju kad piše, ne znam, o Rusiji, o stanju u Italiji, pa čak i o rodnoj Dalmaciji. Međutim, u tom svom Exilu malo ga je ponijelo, pa voli pisati o Turcima, o Balkanu, o Orijentu i tako dalje. On daje objašnjenje svega toga, piše na dugo i naširoko Ivi Andriću, nalazi kod Ivi Andrića nostalgiju za otomanskim vremenima, ne znam odakle mu, ali zašto ovo sve priča. Na jednom mjestu Enzo Bettiza kaže: Ivo Andrić rođen u Travniku na Drini. Pa ste čovjek koji je do 18. godine živio u Splitu, misli da se grad Travnik nalazi na Drini. Ali nije to skandalozno. Skandalozno je što on sebi, a inače ozbiljan čovjek kad piše o drugim stvarima, daje zapravo davati duboke i široke zaključke, za što se mi ne bi osudili koji to puno bolje poznajemo, i na kraju napravi takav gaf da misli da se Travnik nalazi na Drini, a još je skandaloznije što mi to prevodimo i što mi, kao to je rekao veliki italijanski novinar, uzmao neke stvari zdravo za gotovo. Na ali ista stvar se događa recimo i u Hrvatskoj kad govorimo o onome što je istočni i jugoistočni od nas. Ja sam to davno rekao, ja ne želim razgovarati više o stanju u Bosni i Hercegovini s osobom koja ne zna što su Berijevi amandmani. Gotova priča. Po meni, ako govorimo o Balkanu, ja mislim da je Zapadna Europa se bila posvetila za uzimanje kolonije u to vrijeme i to je proces europskog imperializma. U tom kontekstu oni su naš kraj ostavili kao vojnu krajinu, kao određena zid prema istoku koji je njima stvarao probleme na neki način. Na taj način smo mi postali kao neka vrata kojima se oni nisu trudili proučavati detalje povijesti, odnose naroda, pojedinih kultura i njima smo mi jednostavno bili vrata i ostavili su to kao zonu sko. Gdje ja vidim neko rješenje tih odnosa? Ako se vrata otvore, mi postanemo ono što vi u knjizi zovete Rt. Rt je neki rub. Sama Europa je rt takozvano euroazijskog kontinenta, koji je najrazvijeniji. Vi ga nazivate pearl ili biserom. Biserom i mozgom svijeta. Jer u mnogom dijelu povijesti mi smo eurocentrični. Kažemo da je tu pamet i tu je bogatstvo svjetsko kad gledamo povijest i Europu. Balkan je zapravo, vi spominjete u knjizi, dvostruki Rt. On spaja taj istok i zapad, ima doticaj s morem i on bi trebao biti još razvijeniji. Od njega bi trebali polaziti u nova otkrića, imati nove izazove. To je možda Tesla jedan spomenak koji oni nas gledaju kao jako zaostale. Nisu svi Balkanci ni blizu zaostali. Zaključim, znači, ako bi otvorili vrata da mi uistinu postanemo ta spona između istoka i zapada, otvorimo trgovinu, a ne čim je Njemac spomenuo Bagdadsku željeznicu, da možda to bude jedan od mogućih razloga sukoba, čim se spomenu plinovodi i naftovodi, ako mi uistinu postanemo proizvodnja i tranzitna zona između istoka i zapada, imamo blistavu budućnost. To je ta neka, po meni, svjetla budućnost takozvanog Balkana, kako se on zvao. Po meni ne mora nužno uopće biti Balkan, jer to Balkan je
narativa nisam da zavodio. Jasno, hvala vam lijepa. Ja se mogu nadati da neće pridonijeti ovo što je malo dobro i do svih nas da o stvarima iskreno razgovaramo, da ne guramo probleme pod tepih, pravimo se blesavi kao što se puno vremena pravilo, pa da onda stvari buknu onako kako jesu. Ako će gdje buknuti, buknut će tamo gdje to načelo samoodređenja nije primijenjeno do kraja, gdje nije nađena nekakva unutrašnja ravnoteža u tom institucionalnom državnom okviru, dakle u tim problematičnim područjima koje se drže u situaciji poluprotektorata ili nekoj poluprigušenoj situaciji, a to su, nažalost, danas još uvijek Bosna i Hercegovina, Makedonija i Kosovo. Za vas, gospodine Despot, slično pitanje. Dakle, neka bliska budućnost ovih krajeva s obzirom na ovaj dokumentarac koji smo gledali i u stvari nelijepo proročanstvo koje su nam ostavili ovi ljudi koji su sudjelovali u dokumentarcu. Dobro, ja mislim sad ovaj čas imamo jednu krizu koja je puno akutnija i koja je možda puno, puno opasnija ne samo za ove prostore, nego i za cijeli svijet, to je dakle kriza u Ukrajini koja je ovaj čas vrlo, vrlo interesantna. Ove tu naši prostori, ja ne vidim načina kako bi se načelo samoodređenja u ovako izmiješanim prostorima moglo provesti. I bez obzira na sve, ja uistinu ne znam ko bi mogao nacrtati neku sa najboljim namjerama neku savršenu kartu u prostoru. I to je ono što prvo uvijek su, odnosno vrlo često su falile te dobre namjere kad su crtane ove karte ovdje. No međutim, i uz potpune dobre namjere ovdje su carstva koje su bila, da se vratimo na film, toliko izmiješalo stanovništvo da su ta načela gotovo nemoguće provediva. Sama priča sa oslobađanjem tih krajeva, ajmo reći da je to oslobađanje turske vlasti kroz 19. i 20. stoljeće, uvijek rezultiralo etničkim čišćenjem. I prostori koji nisu etnički počišćeni u tim razdobljima su toliko izmiješani da načelo samoodređenja ne dolazi u obzir. Nino, evo, možete odmah. Ne samo da me se pogrešno ne razumije, to ne mora značiti cijepanje država i stvaranje utrasitnih. Postoje konsocijacijski modeli koji su primijenjeni na drugim primjerima. Švicarska isto našla u jednom povijesnom trenutku svoj idealan okvir i svoju stabilnost. Dakle, postoji konsocijacijski model, to ne mora biti cijepanje tih državnica. Ali napravljeno na takav način, bez intervencije izvana, držanje u stanju poluprotektorata i generiranje stalne jedne nestabilnosti, kao što je danas slučaj u Bosni i Hercegovini, nažalost, pa i na Kosovu i Makedoniji. Pa ja mislim da je za tu neku sliku bolje budućnosti nužno dekonstruirati sve ove stereotipe o Balkanu, koji su kako zapadni, tako i balkanski i hrvatski stereotipi. U tome svakako spada na neki način u Hrvatskoj je riječ zapravo o tome da bi trebalo dekonstruirati nacionalni identitet na način na koji je on stvoren 90-ih i da bi ga jednostavno trebalo proširiti na neki način tako da bi on uključio razne druge heterogene grupe, jer vi dan danas imate tu situaciju, zapravo imate identitet jedne grupe koja vam se nameće kao identitet cjeline i u tom smislu se i građani unutar Hrvatske osjećaju isključeno. U tom smislu, ovo što Igor rekao, je teško povući precizne granice na Balkanu koje bi onda odgovarale i u kojem bi svi narodi i sve manjine bili zadovoljni. Apsolutno je neko rješenje u tome da zapravo se mi oslobodimo tih stereotipa i predodžbi o nasilnosti ovog prostora i da na neki način se otvorimo prema drugima i budemo svjesni te svoje heterogenosti, identiteta i hibridnosti. Naime, mnogi od ovih ljudi u ovom filmu su dolaze iz tih takozvanih starih nacija, dakle Englezi, Francuzi, velikih država gdje su ove nacionalne priče davno bile odrađene i na kraju krajeva nije bilo toliko manjina, niti je stanovništvo bilo toliko izmišljeno. Nakon Prvog svjetskog rata je ovdje došlo do velike sobe stanovništva. Po mnogim povjesničarima Prvi svjetski rat ovdje nije završio 1918. nego čak i 1923. kad dolazi do tog preseljenja Grka i Turaka, dakle riječ je o milionima ljudi koji idu po ovom prostoru. Dakle, nemoguće točno odrediti granice i bitno je da zapravo
mi budemo puno otvoreni prema tom Balkanu i prema našim prvim susjedima. Što se tiče evropske priče, mislim da je trenutno ovaj prostor doista za Evropu periferija i da na neki način bi na Balkanu trebalo postojati određena solidarnost u nastupanju prema Evropi. Hvala vam lijepa, s obzirom da prostor moramo isprazniti za sljedeću filmsku projekciju. Nadam se samo da nismo cijenjenoj gospodi i posjetiteljima bili dosadni. Želim vam ugodnu večer, vama hvala što ste sudjelovali u okruglom stolu i dalje želim uspjeh ovome festivalu. Doviđenja.